Tijekom Drugog svjetskog rata Japansko carstvo pokrenulo je opsežnu vojnu ofenzivu na Pacifiku i u jugoistočnoj Aziji. Od Mandžurije do Filipina njegove su trupe brzo napredovale suočavajući se s kolonijalnim vojskama, lokalnim otporima i zapadnim silama. Vojne kampanje bile su popraćene dugotrajnom okupacijom golemih teritorija, održavanom pomoću kontrolnih struktura i ideologije usmjerene na carsku nadmoć. Kako se rat pojačavao, nametnuti su sustavi nadzora, kažnjavanja i podređenosti nad milijunima ljudi pod japanskom vlašću. Usred sukoba počela su se pojavljivati svjedočanstva o događajima koji se nisu mogli objasniti kao puki ratni ekscesi. Granice između borbe, administracije i izravnog nasilja počele su se brisati. Teritorijalno napredovanje bilo je popraćeno praksama koje su mijenjale živote civila, zarobljenika i čitavih zajednica. Nisu to bile izolirane operacije ni trenutačne reakcije, slijedile su ponavljajuće obrasce uz logističku podršku i institucionalno pokriće. Što se zapravo dogodilo u tim okupiranim područjima pod zapovjedništvom Japanskog carstva? Okupacija Nankinga i masovna odmazda. 13. prosinca 1937. godine trupe japanske carske vojske ušle su u Nanking, tadašnju prijestolnicu Republike Kine. Naglo povlačenje obrambenih snaga ostavilo je civilno stanovništvo bez formalne zaštite. Tijekom sljedećih tjedana okupatori su provodili niz akcija koje su izravno utjecale na nenaoružane stanovnike i predane vojnike. Ulazak nije bio praćen procesom stabilizacije. Različite raspoređene vojne jedinice počele su djelovati autonomno u različitim sektorima grada. U nedostatku regulacije ili centraliziranog zapovjedništva nad postupanjem prema civilima, ponašanje vojnika postajalo je sve nasilnije. Primjenjivane su sažete metode protiv pojedinaca osumnjičenih za pripadnost oružanim snagama, čak i kada nisu nosili uniforme niti oružje. Više suvremenih i kasnijih izvora slaže se da su pogubljeni brojani u desetima tisuća. Na obodu rijeke Jangtze locirano je više točaka gdje su cijele skupine ljudi bile postrojene kako bi bile eliminirane pucanjem iz pušaka. U drugim slučajevima korišteno je hladno oružje ili eksplozivni uređaji. Neki sektori vojske snimali su fotografije tijekom ovih operacija, što je omogućilo djelomično potvrđivanje broja žrtava. Nasilje nije bilo ograničeno na osobe identificirane kao vojnici. Dio civilnog stanovništva također je bio predmet izravnih akcija. Stanovi su pretraživani bez prethodnih naloga. U mnogim slučajevima oduzimana su osobna dobra, hrana, alati i odjeća. Pretrage su bile praćene požarima ili rušenjima. Cijele ulice postale su neupotrebljive zbog požara ili demontiranja struktura. U stambenim zonama, udaljenim od centra, zapažene su dugotrajne akcije koje su uključivale proizvoljna uhićenja, prisilna premještanja i pogubljenja civila bez formalnog razloga. Neke obitelji bile su zadržane u svojim domovima više dana prije nego što su odvedene na prazne terene. Na gradskim rubovima identificirana su područja korištena kao privremena skladišta tijela. Svjedočanstva prikupljena kasnije od strane međunarodnih promatrača potvrdila su korištenje školskih objekata, medicinskih centara i administrativnih zgrada kao mjesta zatočenja. Tamo su zadržavani uhićenici bez jasne klasifikacije. Nedostatak hrane i prenapučenost izazvali su smrti zbog sekundarnih uzroka, poput infekcija ili kolapsa zbog dehidracije. Ženski dio stanovništva doživio je ponovljene fizičke napade. U različitim dijelovima grada skupine vojnika zadržavale su mlade djevojke, odrasle žene i starice. Uhićenja nisu bila povezana s istragama, niti su slijedila definirane kriterije. Kasnije su te osobe pronađene mrtve ili teško ozlijeđene. Neki izvještaji koje su prikupili stranci ukazivali su na ponavljajuće obrasce nasilja u različitim četvrtima. Prisutnost europskih građana zaposlenih u diplomatskim ili vjerskim misijama omogućila je uspostavljanje sigurnosne zone. Tamo je premješten znatan broj stanovnika.
Unatoč upozorenjima, pripadnici vojske nekoliko su puta ušli u to područje, pozivajući se na potragu za dezerterima. To je dovelo do incidenata koji su prijavljeni ambasadama bez trenutnog rezultata. Različite japanske jedinice vodile su neslužbene evidencije o provedenim akcijama. Neki časnici sastavljali su izvještaje u kojima su spominjali broj pogubljenih zatvorenika. Ti su dokumenti pronađeni godinama kasnije i uspoređeni s izjavama očevidaca. U njima se ne primjećuje intervencija višeg zapovjedništva radi zaustavljanja operacija u tijeku. Strani dopisnici koji su ostali u gradu dokumentirali su događaje putem kronika, slika i pisama upućenih svojim zemljama. Mnogi od tih materijala kasnije su korišteni kao dokazi u sudskim postupcima. Unatoč ograničenjima koje su nametnuli okupatori, dio sadržaja uspio je napustiti grad i dosegnuti međunarodne medije. Ukupan broj žrtava i dalje je predmet akademske rasprave. Neki izvori procjenjuju između 200.000 i 300.000 poginulih osoba. Taj broj uključuje i predane borce i civile bez vojne pripadnosti. Uvjeti evidentiranja i sustavno uklanjanje tijela onemogućili su precizno prebrojavanje. Tijekom narednih mjeseci grad je zadržao nametnut izgled normalnosti. Uspostavljeni su privremeni uredi pod japanskim nadzorom. Preostalo stanovništvo bilo je prisiljeno sudjelovati u čišćenju i djelomičnoj obnovi. Uništene zgrade nisu obnovljene, a više četvrti ostalo je nenaseljeno godinama. Grad je izgubio svoj status administrativnog središta, a broj stanovnika drastično se smanjio. Vojna operacija u Nankingu predstavljena je od strane službenih glasnogovornika kao nužna akcija za učvršćivanje kontrole nad istokom Kine. Međutim, vrsta poduzetih mjera, broj žrtava i razina razaranja uvelike su premašili uobičajene borbene standarde. Odsutnost trenutnih suđenja ili internih osuda omogućila je da se dogodilo ostane nekažnjeno kroz dulje razdoblje. Kuće utjehe. Od 1932. godine japanska carska vojska promovirala je institucionalizirani sustav za zadovoljenje seksualnih potreba svojih vojnika putem osnivanja postaja poznatih kao kuće utjehe. Ti su centri djelovali unutar okupiranih područja uz logističku podršku vojnih jedinica i službenu zaštitu različitih grana vlasti. Objekti su bili uspostavljeni u blizini aktivnih bojišta i logističkih baza. Njihovo otvaranje ovisilo je o prisutnosti trupa na tom području. Neke su vodile izravno vojne snage, dok je u drugim slučajevima upravljanje bilo povjereno civilnim operatorima s dozvolama koje su izdavali intendantski organi ili vojna policija. Ugovori s tim upraviteljima obuhvaćali su podršku u prijevozu, prehrani i sanitarnom nadzoru. Većina uključenih žena nije sudjelovala svojom voljom. Regrutiranje se često provodilo obmanom, prijetnjama ili obiteljskim pritiscima. Neke su bile namamljene lažnim ponudama za posao u tvornicama ili kao kućne pomoćnice. Druge su bile prodane od strane posrednika koji su djelovali uz podršku lokalnih vlasti ili članova njihovih vlastitih zajednica. U Koreji su se, na primjer, koristili sustavi općinskog posredovanja za pribavljanje navodnih pristanka, koje potpisnice zapravo nisu razumjele. Sustav je djelovao na više teritorija: Kina, Mandžurija, Koreja, Filipini, Indonezija, Burma, Tajland i druge regije jugoistočne Azije. U svakoj je lokaciji stanje bilo različito. U borbenim zonama žene su bile prisiljene kretati se zajedno s jedinicama. U stabiliziranim područjima držane su zatvorene u ograđenim objektima. U nekim su slučajevima žene dnevno morale primiti 20 ili više vojnika. Etnička razlika uvjetovala je raspodjelu. Japanske žene bile su rezervirane za pozadinske zone ili za časnike, dok su Korejke, Kineskinje, Filipinke i Indonežanke bile raspoređivane u objekte s manje nadzora. Ova raspodjela odražavala je unutarnju etničku hijerarhiju sustava. Tarife su se također razlikovale prema podrijetlu žena i činu vojnika, uz periodične liječničke preglede radi suzbijanja širenja bolesti. Neke su žene bile sterilizirane po izravnoj naredbi upravitelja, druge su prisilno dobivale biljne lijekove kako bi se spriječila trudnoća. Higijenski i prehrambeni uvjeti bili su minimalni.
Žensko osoblje nije imalo mogućnost napuštanja objekata niti kontakt s vanjskim svijetom. Svaki pokušaj bijega kažnjavan je fizički, a zabilježeni su i slučajevi žena pogubljenih zbog nepoštivanja naredbi ili odbijanja pružanja usluga. U određenim slučajevima s obiteljima podrijetla potpisivani su formalni ugovori, osobito u Koreji. Međutim, ti su dokumenti bili pravno bezvrijedni jer su sastavljani na tehničkom japanskom jeziku i potpisivani pod prisilom. Neke su djevojke uhićene izravno u svojim domovima ili otete tijekom putovanja vlakovima. Druge su bile premještane između centara u različitim zemljama bez prethodne obavijesti ili mogućnosti odbijanja. Zapisi koje su vodili upravitelji i službeni dokumenti pronađeni nakon rata potvrđuju postojanje stotina aktivnih postaja istovremeno. U gradovima poput Šangaja, Hankova ili Singapura identificirano je više od 20 operativnih centara sa ženskim osobljem iz različitih regija. Konzularna izvješća dokumentirala su mjesečne brojke žena dodijeljenih svakoj jedinici, koje su ponekad prelazile 500 po gradu. Tijekom povlačenja japanskih trupa na kraju sukoba, mnogi su centri naglo zatvoreni, neke su žene napuštene na licu mjesta, druge prisiljene slijediti jedinice prema novim položajima. Nije bilo sustavnih programa repatriacije niti službene evidencije o njihovim kasnijim sudbinama. Neke su preživjele uspjele vlastitim sredstvima vratiti se u svoje zemlje, dok su druge ostale raseljene bez dokumenata i pravnog priznanja. Jedan od rijetkih dokumentiranih slučajeva uključivanja europskih žena u sustav dogodio se na Javi 1944. godine. U gradu Semarangu skupina mladih Nizozemki koje su prethodno bile zatočene u civilnom logoru premještena je od strane japanskih vojnih jedinica u objekt rezerviran za časnike. Tamo su bile zadržane pod strogim nadzorom i izložene identičnim uvjetima kao i u drugim centrima. Među njima se nalazila Jan Raf Oherne, čije je kasnije svjedočanstvo omogućilo detaljnu rekonstrukciju događaja. Ova specifična operacija pokazala je da je, uz masovnu eksploataciju u kontinentalnoj Aziji, sustav povremeno koristio i zapadne žene kao dio svoje strukturirane funkcije. Paralelno s time, nekoliko istraživanja koje su proveli japanski i korejski povjesničari prikupila su dodatne dokaze, pisma, fotografije, liječničke izvještaje i ovjerene izjave. Iako je većina izravne dokumentacije o postupcima regrutacije uništena na kraju rata, neizravni dokazi i svjedočanstva žrtava omogućili su rekonstruiranje funkcioniranja sustava. Točan broj uključenih žena do danas nije poznat. Konzervativne procjene govore o između 50.000 i 200.000. Značajan dio njih poginuo je tijekom sukoba, a mnoge koje su preživjele suočile su se sa društvenom stigmatizacijom, kroničnim bolestima i izostankom institucionalne naknade. Rasprava o živom tijelu. U regiji Mandžurije tijekom godina japanske okupacije uspostavljena je operativna struktura poznata kao Jedinica 731. Pod vodstvom generala Ishija Shira ovaj je objekt u početku predstavljen kao zdravstveni istraživački centar. Međutim, od svog osnutka 1936. godine njegove su glavne aktivnosti bile razvoj i testiranje bioloških agenasa u vojne svrhe. Glavni kompleks nalazio se na periferiji Harbina i prostirao se na površini većoj od 6 četvornih kilometara. Imao je laboratorije, zatvore, krematorije, hangare, područja za uzgoj bakterija i otvorene zone za testiranja. Pojedine sekcije objekta djelovale su paralelno. Neke su služile za uzgoj patogena, druge za osmišljavanje metoda širenja, dok je jedan dio bio isključivo posvećen testiranju na ljudskim subjektima. Zatvorenici koji su služili kao ispitanici bili su interno poznati kao maruta, što se prevodi kao trupci. Većinom su dolazili iz kineskih ruralnih područja, iako je bilo i ruskih, mongolskih i korejskih žrtava. Uhićenja su se provodila bez formalnih optužbi i sudskih zapisa. Jednom unutar kompleksa, zatočenici su gubili svaki kontakt s vanjskim svijetom. U laboratorijima su se provodile kontrolirane infekcije različitim bakterijama, kolerom, kugom, dizenterijom, tifusom, antraksom i tuberkulozom, među ostalima.
Zatvorenici su zaraživani injekcijama, prisilnim gutanjem ili izlaganjem okolišu. Tehničari su potom pratili napredovanje infekcije, fiziološki odgovor i vrijeme do smrti. U drugim postupcima žrtve su podvrgavane amputacijama bez anestezije kako bi se proučavalo zgrušavanje, hipovolemijski šok i tjelesna tolerancija na traumu. Izvođena su testiranja smrzavanjem, pri čemu su zatvorenici bili izloženi temperaturama ispod ništice, ostavljeni nepomični dok im se koža i tkiva nisu kristalizirali. Potom su ih uranjali u toplu vodu kako bi se proučio proces oporavka ili napredovanje nekroze. Svaki je korak bio precizno dokumentiran. Snimani su fotografski zapisi, crtani su unutarnji organi nakon obdukcija, a podaci su arhivirani s razinom detalja jednakom kliničkom istraživanju. Nakon završetka testova, tijela su spaljivana ili zakopavana u jamama unutar kompleksa. U nekim su slučajevima obdukcije snimane na videozapis za naknadnu analizu. Procjenjuje se da je između 3000 i 12.000 ljudi umrlo u laboratorijima Pinkfana. Ova brojka uključuje samo zatočenike iz glavnog kompleksa. Satelitske ustanove u Andi, Linkovu i Dairenu također su provodile slične aktivnosti, iako u manjem obujmu. Godine 1945. tijekom povlačenja pred sovjetskim napredovanjem, stotine zatvorenika su pogubljene kako ne bi pali u strane ruke. Osim kliničkih testova, provedena su i terenska ispitivanja u kineskim selima. Putem zračnih bombardiranja ili kontroliranog ispuštanja insekata širene su bakterije radi procjene epidemiološkog učinka. U nekim su slučajevima izazvane epidemije trajale tjednima i prouzročile stotine smrti. Jedinice zadužene za ove misije prikupljale su dnevna izvješća o širenju simptoma i stopi smrtnosti. Vodstvo jedinice bilo je u rukama Ishija do 1942. godine, kada ga je zamijenio general Kitano Masaji. Obojica su osobno nadgledali većinu ključnih ispitivanja. Znanstveni tim uključivao je vojne liječnike, stručnjake za mikrobiologiju, farmakologe i studente medicine regrutirane s japanskih sveučilišta. Mnogi su od njih obuku prošli unutar samog kompleksa. Tijekom ispitivanja nakon sukoba, američki su dužnosnici priznali da su pregovarali s nekim istraživačima iz jedinice 731. U zamjenu za pravni imunitet, japanski su znanstvenici podijelili rezultate svojih eksperimenata s vladom Sjedinjenih Američkih Država. Te su informacije prebačene u vojne laboratorije gdje je analizirana njihova primjenjivost u razvoju biološkog oružja. Na suđenjima održanima u sovjetskom gradu Habarovsku nekoliko članova jedinice svjedočilo je u pritvoru. Njihova svjedočanstva precizno su opisivala korištene tehnike, ciljeve programa i zaprimljene naredbe. Japanske vlasti nikada nisu službeno priznale ove radnje kao dio svoje službene politike. U Japanu desetljećima ova tema nije bila uključena u školske udžbenike niti u javnu literaturu. Postojanje jedinice 731 godinama je bilo nepoznato izvan akademskih krugova. Tek su se tijekom 70. godina počeli objavljivati prvi članci i stručne knjige. Danas ostaci kompleksa Pinkfan djeluju kao memorijalni muzej, a neki se medicinski zapisi i dalje čuvaju u arhivima s ograničenim pristupom. Nevidljivo zagađenje na okupiranim područjima. U posljednjim godinama rata u Aziji, znanstvene jedinice japanske vojske provele su strategiju koja je kombinirala medicinska istraživanja i borbene operacije, korištenje bioloških agenasa na teritorijima pod okupacijom. Te su akcije bile usmjerene uglavnom na regije sjeverne i središnje Kine, gdje su testirani različiti mehanizmi širenja patogena bez prethodnog upozorenja civilnom stanovništvu. Jedna od korištenih taktika bila je zračna distribucija zaraženih insekata. U listopadu 1940. godine modificirani zrakoplovi jedinice 731 ispustili su s male visine mješavine žitarica, kontaminiranih buhama, nositeljima bubonske kuge iznad Ningboa u pokrajini Zhejiang. U roku od nekoliko tjedana zabilježeno je više od 500 smrti, a izbijanja bolesti nastavila su se i narednih godina, iako to područje nije imalo prethodnu povijest takvih bolesti. Eksperimenti nisu bili ograničeni na jednu vrstu klica. Stručnjaci iz Pinkfana radili su s kolerom, tifusom, antraksom,
dizenterijom, tularemijom i žutom groznicom, među ostalima. U Changdeu 1941. godine izbačeno je više od 30 kg zaraženih buha, što je izazvalo epidemiju koja je zahvatila tisuće ljudi. Slična operacija ponovljena je u okrugu Nongan u pokrajini Jilin, gdje su terenski agenti raspršili patogene u bunare, rižina, polja i ceste, što je izazvalo prisilnu evakuaciju više od 4000 obitelji nakon širenja kuge. Neke tehnike uključivale su manipulaciju svakodnevnim predmetima. Distribuirana su pera natopljena antraksom, trstike kontaminirane bacilima kuge i preslice punjene tifusom. Ti su materijali ostavljani na seoskim stazama s namjerom da ih pokupe lokalni seljaci, čime bi se olakšalo masovno zaražavanje. U drugim slučajevima, bakterije su ubacivane u izvore vode, poput jezera ili kućnih spremnika, radi tihog širenja bolesti. Terenske operacije kombinirane su s namjernim uništavanjem. Više puta, nakon potvrde epidemijskih izbijanja izazvanih testiranjem, japanske jedinice palile su cijela sela pod izgovorom provođenja mjera suzbijanja. Ova praksa bila je dio opće politike, stvaranje nenaseljenih zona korištenjem biološkog terora uz korištenje bolesti kao izgovora za uklanjanje žarišta otpora i brisanje dokaza. Učinci se nisu uvijek ograničili na ciljano stanovništvo. U nekoliko slučajeva i sami japanski vojnici bili su pogođeni korištenim biološkim agensima. U jednoj dokumentiranoj operaciji najmanje 1700 ljudi iz carske vojske oboljelo je zbog slučajnog kontakta s oslobođenim klicama. Ipak, odgovorni iz jedinica nastavili su s ispitivanjima, procjenjujući različite načine prijenosa kroz zrak, tlo i vodu. Žrtve tih operacija nisu bile službeno registrirane. Budući da se nije radilo o izravnim oružanim akcijama, nije postojala formalna linija izvještavanja. Učinci su ostajali skriveni među masovnim preseljenjima, glađu i kaosom uzrokovanim okupacijom. Neki kineski liječnici i strani misionari počeli su primjećivati neuobičajene obrasce u širenju određenih bolesti, no njihova izvješća tijekom rata su odbacivana kao propaganda. Nakon sukoba, istraživači su pronašli fragmentarnu dokumentaciju koja je potvrđivala postojanje programa bakteriološkog napada. Procijenjeno je da je ukupno najmanje 500.000 ljudi umrlo zbog epidemija izazvanih tim pokusima, iako neki izvori navode broj veći od 600.000. Većina žrtava nikada nije identificirana po imenu. Smatrane su kolateralnim gubicima u ispitivanjima kojima se nastojala optimizirati učinkovitost nekonvencionalnog ratovanja. Postojali su i planovi za proširenje ove strategije na druge fronte. Godine 1945. operacija Trešnjevi cvjetovi noću predviđala je bacanje bombi s buhama nositeljima zaraze na američki grad San Diego. Japanska predaja spriječila je njezinu provedbu. Ipak sama činjenica da je takav napad bio planiran otkriva razmjere tog programa. Posljednji mjeseci sukoba donijeli su sustavno uništavanje dokaza. U Pingfanu istraživači su pogubili preostale zatvorenike, spalili dokumente, oslobodili zaražene životinje i srušili ključne zgrade. Nedostatak detaljnih evidencija u kombinaciji s američkim interesom za korištenje dijela podataka prikupljenih tim jedinicama omogućio je da mnogi njihovi vođe izbjegnu suđenje. Čistka pod zastavom sunca. 15. veljače 1942. godine Singapur je kapitulirao pred japanskom carskom vojskom. Grad, smatran strateškom bazom Britanskog carstva u jugoistočnoj Aziji, došao je pod kontrolu generala Tomoyukija Yamashite. Vojna okupacija nije dovela samo do zauzimanja objekata ili administrativne reorganizacije. Tijekom narednih tjedana započeo je proces usmjerene eliminacije, kasnije poznat kao operacija Suk Ching. Ova je akcija bila sustavna čistka usmjerena protiv stanovnika kineskog podrijetla, koje su japanske vlasti identificirale kao neprijateljske elemente. Nije postojao nikakav formalni sudski proces. Optužene su hapsili vojnici ili vojna policija i prevozili ih u klasifikacijske centre. Tamo su bili kratko ispitivani, a na temelju njihove profesije, dobi ili navodne povezanosti s protujapanskim aktivnostima označavani su za pogubljenje. Masovna uhićenja započela su nekoliko dana nakon predaje.
Japanske vlasti pozvale su sve kineske muškarce između 18 i 50 godina da se prijave na određene lokacije poput škola, sportskih igrališta i javnih zgrada. Tamo su ih razvrstavali u skupine, promatrali i brzo procjenjivali vojni službenici. Oni koji su smatrani sumnjivima odvođeni su kamionima u udaljena područja gdje su pogubljeni. Egzekucije su se provodile na više lokacija otoka. Plaže Pungol, Changi i Sentosa korištene su kao glavna mjesta pogubljenja. Muškarce su postrojavali i strijeljali u skupinama, tijela su bila zakopavana u otvorene jame ili bacana u more. U nekim su područjima posmrtni ostaci ostajali izloženi danima zbog velikog broja žrtava i nedostatka resursa za njihovo zbrinjavanje. Točan broj ljudi ubijenih u operaciji Suk-Ching i dalje je predmet spora. Neka početna izvješća, izrađena od strane kolonijalnih predstavnika nakon rata, procjenjivala su između 5.000 i 50.000 žrtava. Japanska vlada priznala je samo djelić tog broja. Ipak, brojni izvori slažu se da je riječ o jednom od najvećih masakra na jugoistočnoazijskom bojištu, usporedivom po razmjerima s drugim epizodama poput represije u Manili ili operacija na Javi. Zapovjedništvo operacije bilo je povjereno 25. diviziji japanske vojske. Snage su uključivale jedinice specijalizirane za protupobunjeničke akcije i vojnu policiju, prethodno obučene u represivnim kampanjama na kineskom kopnu. Njihovo prethodno iskustvo omogućilo im je primjenu metoda brze selekcije, masovnog pogubljenja i uklanjanja dokaza. Zadatak je proveden s logističkom preciznošću, bez službenih zapisa koji bi dokumentirali konkretne naredbe, iako su brojna svjedočanstva i kasnija izvješća potvrdila izravnu umiješanost višeg zapovjedništva u planiranje i nadzor operacije. Paralelno s fizičkom eliminacijom uvedene su mjere za kontrolu zajednice. Novi vojni režim uveo je obveznu registraciju svih stanovnika u susjedskim udrugama nazvanima tonarigumi, koje su služile kao mehanizmi nadzora. Uvedena su stroga pravila ponašanja i kolektivne kazne za svaku povredu. Time je učvršćena početna poruka operacije Suk-Ching. Svako stvarno ili percipirano protivljenje bit će kažnjeno najvećom strogoćom. Nekoliko godina nakon rata, britanske su vlasti organizirale istrage o tim događajima. Neki japanski časnici suđeni su na savezničkim sudovima, iako većina izravno odgovornih nikada nije prošla kroz pravni proces. Nedostatak dokumentacije i uništenje arhiva dodatno su ograničili opseg osuda. I desetljećima kasnije, operacija Suk-Ching ostaje jedan od najosjetljivijih događaja u povijesnoj memoriji Singapura. Odsustvo izravnih reparacija i ograničeno službeno priznanje japanske vlade otežali su pomirenje. Ipak, masakr je i dalje dokumentiran u povijesnim studijama kao primjer uporabe vojne okupacije kao alata za sustavnu represiju. Željeznička pruga Siam-Burma, prisilni rad i masovna smrt. Godine 1943. japanska carska vojska započela je izgradnju željezničke pruge između Tajlanda i Burme. Ovaj projekt, poznat kao željeznička pruga Siam-Burma, imao je za cilj osigurati izravnu logističku rutu za opskrbu svojih frontova u jugoistočnoj Aziji. Izvođenje ove infrastrukture ovisilo je o prisilnom radu pretežno zatočenih ratnih zarobljenika i azijskih civila regrutiranih bez naknade ili pravnih jamstava. Jedan od zarobljenih bio je Eric Lomax, britanski poručnik prebačen iz Singapura u Banpong. Tamo je, zajedno s drugim zarobljenicima, bio raspoređen u radne grupe zadužene za postavljanje tračnica i pripremu terena pod ekstremnim klimatskim uvjetima. Premještanja su se odvijala u vagonima bez ventilacije. Po dolasku, zarobljenici su bili organizirani u radne timove bez zajamčenog odmora pod stalnim nadzorom naoružanih vojnika. Područje kroz koje je prolazila trasa bilo je prekriveno gustim džunglama, neravnim terenom i upornim kišama. Strojevi su bili minimalni ili potpuno odsutni. Zadaci iskopavanja, sječe, prenošenja kamenja i postavljanja pragova padali su isključivo na ljude. Svakodnevno su se prenosile čelične tračnice duge više od 7 metara i velike težine bez tehničke pomoći. Kombinacija iscrpljenosti, pothranjenosti i tropskih bolesti činila je rad stalnom prijetnjom preživljavanju.
Na nekim sektorima alati su bili improvizirani. Koristile su se zahrđale lopate, ručno pletene užadi i drveni spremnici za premještanje zemlje. Ljudi su kopali duboke jarke bez zaštite od odrona ili padova. Svaki prekid bio je kažnjen. Napredovanje se održavalo povicima, udarcima i prijetnjama. Svako kašnjenje u izgradnji tumačilo se kao sabotaža ili nedisciplina. Kao kazna, neki su bili prisiljeni satima stajati na suncu ili klečati na šljunku. U logorima blizu Nong Pladuka uvjeti prehrane bili su jedva dovoljni. Dobivala se riža pomiješana s vodom i povremene porcije pokvarene ribe. Crijevne bolesti, malarija i dizenterija bile su česte. Bez pristupa lijekovima, kožne infekcije su se širile nekontrolirano. Unatoč svemu, japanski vojnici zahtijevali su točno poštivanje rasporeda i dnevnih radnih ciljeva. Smrtnost je bila posebno visoka među azijskim radnicima dovedenima iz ruralnih područja. Za razliku od ratnih zarobljenika, ti civili nisu bili evidentirani niti zaštićeni bilo kakvom konvencijom. Procjenjuje se da je više od 80.000 ljudi umrlo tijekom gradnje. Nasuprot tome, od 60.000 savezničkih vojnika prisiljenih sudjelovati, gotovo 12.000 preminulo je zbog uvjeta projekta. Jednom je Lomax s obližnjeg puta promatrao prizor. Stotine polugolih muškaraca prenosili su zemlju s jednog kraja planinskog presjeka na drugi. Zemlja se prenosila u košarama od bambusa koje su nosile po 2 osobe. Odsutnost strojeva značila je da je svaki metar izgrađen uz cijenu fizičke boli i mentalnog iscrpljenja. Neki su padali od iscrpljenosti i više se nisu dizali. Tijela su bila odmah uklonjena, bez ceremonije i vidljive evidencije. Svaki pokušaj unutarnje organizacije tumačen je kao neposluh. Lomax i drugi pokušali su izraditi improvizirani radioprijemnik kako bi dobili vijesti iz vanjskog svijeta. Radnja je otkrivena. Kao odmazdu, ispitivan je satima, podvrgnut lažnom gušenju pomoću crijeva i prisiljen boraviti u ćelijama bez svjetla više dana zaredom. Unatoč tome što nije otkrio nijednu važnu informaciju, kazna mu je produžena na tjedne. Kraj njegova sudjelovanja u projektu došao je transferom. No mnogi njegovi suputnici nastavili su raditi na pruzi sve do dana japanske predaje. Neki su premješteni u druge logore na japanskom kopnu, gdje su također bili prisiljeni na industrijski rad. Malo ih se vratilo u prihvatljivom zdravstvenom stanju, većina se vratila u svoje zemlje s fizičkim i psihičkim posljedicama koje se nisu mogle izliječiti. Trasa željeznice dovršena je za nešto više od godinu dana. Prolazila je više od 400 km kroz planinske predjele i teško pristupačne šume. Nakon rata pruga je djelomično demontirana. Danas se čuvaju fragmenti kao nijemi svjedoci jednog od najvećih infrastrukturnih projekata izgrađenih prisilnim radom u 20. stoljeću. Žrtvovani zarobljenici na otoku Chichijima u veljači 1945. godine tijekom pacifičke kampanje nekoliko američkih zrakoplovaca srušeno je iznad otoka Chichijima. Ovaj otok, smješten sjeverno od Iwo Jime, bio je dom japanske mornaričke baze od strateške važnosti za vojne komunikacije. Zarobljeni piloti odvedeni su pješačkim patrolama i predani visokim časnicima, među kojima su bili general Yoshio Tachibana i bojnik Matoba. Jedan po jedan, zrakoplovci su podvrgnuti ispitivanjima. Neki su pokušali komunicirati osnovnim japanskim. Drugi su smješteni u radijske stanice s nadom da će biti korišteni kao prevoditelji. U svim je slučajevima ishod bio isti, pogubljenje bez suđenja, po izravnim naredbama vojnih zapovjednika prisutnih na otoku. Egzekucije su se provodile uz aktivno sudjelovanje mladih vojnika pod nadzorom viših časnika. Zarobljenici su bili vezani za stupove ili odvođeni u prazne kraterske udubine, gdje su prije smrti održavane kratke ceremonije. Korištena su bambusova koplja i bajunete umjesto vatrenog oružja. Čin je bio predstavljen kao ispit hrabrosti za novake koje se poticalo da sudjeluju naizmjenično. Nakon pogubljenja, tijela nisu pokapana na konvencionalan način. U više slučajeva, organi su bili odstranjeni od strane medicinskog osoblja baze. Zabilježena su svjedočanstva u kojima se navodi vađenje jetara za kasniju konzumaciju od strane časnika tijekom privatnih okupljanja priređenih povodom ovih egzekucija.
Iskaz Floyda Halla ilustrira postupak. Zrakoplovac je bio živ nekoliko dana u interakciji s članovima radijske postrojbe. Dobivao je hranu, cigarete i razgovarao s nekim vojnicima koji su mu pokušali podučiti japanske riječi. Kad je ocijenjeno da više nije koristan, zapovjednik Yoshi naredio je njegovo pogubljenje. Jedan podređeni odbio je to učiniti iz moralnih razloga, ali je odmah zamijenjen. Hall je odveden u krater i obezglavljen. Potom liječnik, po izričitoj naredbi zapovjednika, izvadio njegovu jetru. Sličan slučaj bio je i onaj Warrena Earla Vaughna. Njegovo pogubljenje promatralo je više od 100 osoba. Dopušteno mu je da klekne i namjesti vlastiti vrat kako bi olakšao rez. Odrubio mu je glavu časnik vješt u kendu. Uklanjanje unutarnjeg organa uslijedilo je odmah. Sljedeći dan nekoliko je sudionika potvrdilo da je poslužena jetra na privatnom okupljanju uz sake. U svakoj od tih akcija konačna odluka pripadala je zapovjedništvu. Podređeni su izvršavali naredbe bez rasprave o njihovoj zakonitosti ili legitimnosti. Naknadna opravdanja pozivala su se na borbeni moral, logističke potrebe ili nemogućnost čuvanja zarobljenika tijekom mogućeg neprijateljskog iskrcavanja. Međutim, neki su sudionici priznali da su i dalje imali hrane i prostora, te da je pogubljenje bila namjerna mjera, a ne reakcija na glad ili kaos. U slučaju zrakoplovca Jimmya Dayea, njegova sudbina odlučena je unutar komunikacijskog stožera. Premješten je iz mjesta zatočeništva do radijske stanice, gdje je vojni liječnik primio naredbu za vađenje jetre nakon njegove smrti. Pogubljenje je izvršeno u šumovitom području blizu glavne zgrade. Kao i u drugim slučajevima, vojnicima je bilo dopušteno promatrati čin kao lekciju vojnog ponašanja u ekstremnim okolnostima. Po završetku rata, američka vojna istraga prikupila je svjedočanstva samih japanskih vojnika koji su sudjelovali u događajima. Nekoliko časnika isprva je negiralo svoju upletenost, no svjedočenja i materijalni dokazi omogućili su rekonstrukciju okolnosti. Pogubljenja nisu bila izolirani čini ni izazvana očajem. Odgovarala su unutarnjoj logici discipline nametnute od strane lokalnog zapovjedništva. Ostaci žrtava bili su skriveni. Neki su spaljeni, drugi zakopani na neoznačenim mjestima. Godinama kasnije, forenzičke istrage pronašle su koštane fragmente, osobne predmete i alate korištene u postupcima. Tijela su ekshumirana, ponovno spaljena i premještena na vojne grobove u središnjem Pacifiku. Nijedan zrakoplovac nije mogao biti pojedinačno identificiran. Izravno odgovorni suđeni su na otoku Guam. 14 časnika, vojnika i liječnika suočilo se s optužbama kategorije B. Neki su priznali djela, drugi su ih pokušali opravdati. Ukupno 8 ih je osuđeno na smrt i pogubljeno. Ostali su dobili zatvorske kazne. Optužba za kanibalizam izostavljena je iz formalnog suđenja zbog nedostatka pravnog presedana, te je zamijenjena optužbom za uskraćivanje časnog pokopa poginulima. Staze bez povratka na Luzonu. 9. travnja 1942. godine kombinirane snage Sjedinjenih Američkih Država i Filipina, iscrpljene mjesecima borbe bez pojačanja i opskrbe, kapitulirale su pred japanskim napredovanjem na poluotoku Bataan. Ono što je trebalo biti kontrolirano prebacivanje zarobljenika pretvorilo se u jednu od najsmrtonosnijih operacija u ratu na Pacifiku. Blizu 70.000 predanih vojnika bilo je prisiljeno proći više od 100 km pod ekstremnim temperaturama bez vode, hrane i medicinske pomoći. Put koji je završio u San Fernandu nadzirali su obični vojnici sa strogim naredbama da svako kašnjenje kazne izravnim nasiljem. Tijekom puta, zatočenici koji su se spotaknuli ili pokazivali znakove iscrpljenosti bili su odmah pogubljeni. Bolesnima je uskraćen pristup hladu ili odmoru. Oni koji su pokušali piti iz lokvi ili kanala bili su pretučeni. Zabilježeni su slučajevi u kojima su cijele skupine bile prisiljene stajati satima pod suncem bez ikakvih uputa. Uz rubove puta gomilala su se tijela, neka nisu bila uklonjena danima. Prema kasnijim zapisima, najmanje 10.000 ljudi umrlo je tijekom marša.
Po dolasku u centre za pritvor, zarobljenici su raspoređeni u logore poput Camp O'Donnella, čije kapacitete nisu bile spremne za toliki broj ljudi. Uvjeti su uključivali ekstremno prenapučenost, nedostatak dovoljno zahoda i minimalne obroke. Bolesti su se brzo širile, dizenterija, malarija i tifusna groznica uzrokovale su tisuće dodatnih smrti u prvim tjednima. Liječnicima je uskraćen pristup osnovnim medicinskim instrumentima. Japanske vlasti opravdavale su napuštanje tvrdnjom da je odgovornost za situaciju na zarobljenicima, jer se nisu do kraja borili. General Masaharu Homa, zapovjednik okupatorskih snaga, poricao je znanje o stvarnim uvjetima prijenosa. Međutim, svjedočanstva nižih časnika, presretnuti vojni izvještaji i fotografije pronađene nakon oslobođenja proturječili su toj verziji. Dokumenti pronađeni u napuštenim uredima pokazivali su logističke planove koji su predviđali znatno manji broj zarobljenika, što ukazuje da nije postojala struktura pripremljena za takav ljudski volumen. Godinama kasnije, na suđenju održanom u Manili, rekonstruirana je cijela ruta na temelju svjedočanstava preživjelih. Detaljno je opisan način na koji su neki bili prisiljeni iskopati vlastite grobove prije pogubljenja. Drugi su bili premlačeni kundacima do nesvijesti. Svjedočilo se o japanskim vojnicima koji su koristili bajunete kako bi natjerali zaostale da nastave hodati. Jedna skupina zarobljenika, prevezena zatvorenim vagonima u završnoj fazi puta, doživjela je masovne nesvjestice zbog nedostatka kisika. Utjecaj Bataan marša proširio se izvan poluotoka. U narednim tjednima carske trupe zauzele su Manilu, uspostavljajući režim potpune kontrole nad civilnim stanovništvom. Tijekom završne ofenzive za protjerivanje Japanaca 1945. godine otkrivene su masovne grobnice u različitim dijelovima grada. Istrage su utvrdile da su tisuće filipinskih civila ubijene od strane japanskih vojnih jedinica koje su dobile naredbu da ne ostave svjedoke prije povlačenja. U bolnicama, školama i samostanima pronađena su tijela svezana, spaljena ili s tragovima pogubljenja. Neke zgrade korištene su kao privremeni centri za pritvor prije pokolja. U drugim slučajevima žrtve su birali vojni odredi i odvodili ih u unutarnja dvorišta na pogubljenje. Službeni podaci premašuju 100.000 mrtvih samo u metropolitanskom području Manile tijekom završnih borbi. Među najpogođenijim zonama bila je Intramuros, gdje su utvrđene japanske jedinice odbile predaju čak i kada su zapovjednici naredili evakuaciju. U tom sektoru dogodila su se masovna ubojstva, uključujući čitave obitelji, zatvorene u zgradama koje su potom spaljene. U nekim slučajevima korišten je dinamit kako bi se izazvali urušavanja i eliminirali oni koji su se skrivali u podrumima. Američke vlasti te su nalaze okarakterizirale kao čine namjernog istrebljenja, nevezane uz obrambene vojne operacije. Naredbe o apsolutnom otporu, poznate kao konačna obrana, potpisao je admiral Sanji Iwabuchi. Njegovo odbijanje evakuacije Manile, unatoč tome što je grad izgubio stratešku vrijednost, njegovi su nadređeni protumačili kao pokušaj obnove vojne časti. Neposredna posljedica bila je produljenje urbanih borbi i drastično povećanje civilnih žrtava. Sam Iwabuchi pronađen je mrtav u podzemnom položaju nekoliko tjedana kasnije, nakon dugotrajne borbe protiv američkih snaga koje su pokušavale zauzeti zakonodavnu palaču. U naknadnoj analizi, okupacija Filipina pokazala je da je carska vojska primjenjivala strategije kolektivnog kažnjavanja, proizvoljnog pogubljenja i sustavnog korištenja civilnog stanovništva kao ljudskih štitova. Žrtve nisu bile ograničene na zarobljene vojnike, već su uključivale i bolesne, žene, djecu i nenaoružane radnike. Brutalnost se nije odvijala kaotično, već kroz hijerarhijske odluke i potpomognuta formalnim zapovjednim strukturama. Grad uništen iznutra. Tijekom veljače 1945. godine grad Manila bio je poprište jednog od najvećih urbanih pokolja u Pacifičkom sukobu. Umjesto da dopuste organizirano povlačenje, japanske trupe ukopane u filipinskoj prijestolnici primile su zapovjed da se odupru do posljednjeg čovjeka. Ono što je uslijedilo bila je namjerna destrukcija popraćena sustavnim napadima na civilno stanovništvo.
Zapovjedi koje je prenijelo japansko zapovjedništvo bile su jasne. Svaka osoba koja nije bila identificirana kao pripadnik japanske vojske, njezinih civila ili pomoćnih jedinica, morala je biti eliminirana. Metode su trebale štedjeti streljivo i napor. Preporučivalo se okupljanje stanovnika u unaprijed odabrane kuće kako bi ih se zapalilo. U drugim slučajevima poticano je bacanje ljudi izravno u rijeku. Kako su američke snage napredovale, japanski vojnici su bez razlike ubijali stanovnike. U crkvi Santo Domingo zidovi su korišteni za prikrivanje smaknuća desetaka osoba. U njemačkom klubu više od 40 civila, među kojima diplomati i humanitarni radnici, eliminirano je u svega nekoliko sati. U kampusu sveučilišta De La Salle braća i stanovnici ubijeni su hladnim oružjem. Neki su postrojeni uz zidove učionica, drugi su pronađeni s brojnim ubodnim ranama. U Intramurosu ćelije utvrde Santiago pretvorene su u prostorije za istrebljenje. Žrtve su bile zatvorene i žive spaljene. Kad su američki vojnici ušli, pronašli su pougljene ostatke u prostorijama bez izlaza. Ruke pokojnika bile su vezane. Neka su tijela bila naslagana u slojevima do 4 reda. Zidovi su bili pocrnjeli od požara. Zločini se nisu ograničavali na zatvorene prostore. Na ulicama su postavljene improvizirane kontrolne točke gdje su civili selektirani i pogubljeni u skupinama. Na postaji Shell deseci ljudi ubijeni su, a njihova tijela nagomilana iza zgrade. Isto se dogodilo u dvorištima tvornice duhana gdje su otkriveni deseci leševa, uključujući malu djecu. Nasilje se širilo sektorima. U Malateu su japanski vojnici, pod izgovorom sigurnosti, okupili stanovnike i odveli ih u školu St. Paul's, gdje su im obećali zaštitu. Jednom okupljeni, stanovnici su bili zaključani. Eksplozije su započele nekoliko sati kasnije. Oni koji su pokušali pobjeći bili su ubijeni. Preživjeli su svjedočili da se isprva nisu čuli pucnjevi, nego vrisci praćeni naglom tišinom. Kuće poznatih filipinskih poduzetnika pretvorene su u mjesta egzekucije. U rezidenciji Carlosa Pereza Rubija pogubljeno je više od 20 osoba. U domu bankara Pedra Camposa blizu 100. One koji su preživjeli prve hice dokrajčivali su hladnim oružjem. Neki su leševi pokazivali znakove sakaćenja improviziranim predmetima. Cijele su obitelji napadnute, bez obzira na dob ili fizičko stanje. Usred urbanog kolapsa ni bolnice nisu bile pošteđene. Opća bolnica Filipina pogođena je topničkom vatrom dok su liječnici pokušavali zbrinuti ranjene. Vani su japanski vojnici pogubljivali one koji su tražili sklonište. Unutar zgrade vodile su se borbe prsa o prsa, a pacijenti su bili zarobljeni između dvije strane. Neki su ranjenici pogođeni gelercima dok su ležali u krevetima. Drugi su nestali nakon što su ih odveli japanski vojnici naoružani noževima i puškama. Devastacija je pogodila i domove stranih državljana. U kući španjolskog poduzetnika Bartolomea Ponsa svi su stanari ubijeni. Jedna je beba pronađena s ubodima bajunetom. Trudnica je pronađena s znakovima ekstremnog nasilja. Osobni predmeti su opljačkani. Putovnice su ležale razbacane po podu. Neka su tijela bila vezana, druga obezglavljena. Nije bilo znakova otpora. Motiv je bio jasan: istrijebiti bez ostavljanja svjedoka. Kako su američke jedinice napredovale, vojnici su djelovali i kao istražitelji, prikupljali su svjedočanstva, dokumentirali prizore i pomagali rijetkim preživjelima. U kući u četvrti Paco pronađene su žena i njezina kći s višestrukim ubodnim ranama. Obje su prevezene u najbližu bolnicu. Postrojbe su pronašle druge obitelji skrivene među ruševinama, još uvijek žive, ali teško ranjene. Na kraju bitke posljedice su bile razoravajuće. Više od 100.000 filipinskih civila izgubilo je život, većina izravno zbog japanskih akcija. Ulice su bile prekrivene ruševinama, dvorišta pretvorena u improvizirane masovne grobnice. U nekim su slučajevima tijela bacana u rijeku. Druga su spaljivana u dvorištima kuća improviziranim gorivom. Malo ih je dobilo dostojan pokop. Kolaps civilne uprave onemogućio je bilo kakav oblik evidencije ili pogrebnog rituala. Utišani u japanskim logorima.
Između 1942. i 1945. godine tisuće ratnih zarobljenika koje je zarobio Japan prebačene su u logore raspoređene diljem arhipelaga i okupiranih teritorija. Iako su im službeno priznali status predanih boraca, njihovo postupanje nije poštivalo nijednu međunarodnu konvenciju. U centrima poput Omorija, Fukuoke ili Ofune svakodnevni život pretvorio se u niz poniženja, fizičkih kazni i namjerne medicinske zapuštenosti. U logoru Omori, smještenom u Tokijskom zaljevu, zarobljenici su primali minimalne obroke. Opskrba hranom bila je osmišljena kako bi ih se održavalo u stalnom stanju slabosti. Batine su bile česte, osobito kad zatočenici nisu razumjeli naredbe izvikane na japanskom. Mnogi su bili prisiljeni satima stajati na suncu, a drugi su kopali jarke iznova i iznova, samo da bi ih nekoliko minuta kasnije ponovno zatrpali. Nije se radilo o korisnom radu, već o planskom iscrpljivanju. Ofuna, centar rezerviran za ispitivanja, imala je još stroža pravila. Tamo zarobljenicima nije bilo dopušteno razgovarati ni međusobno ni s čuvarima. Živjeli su izolirani u pojedinačnim ćelijama. Kaznene seanse održavale su se tjedno. Svaki prekršitelj bio je prisiljen osloniti se na drvenu ogradu, dok su ga debelim štapovima udarali po nogama i leđima. Neki su gubili svijest već nakon prvih udaraca. Drugi su bili prisiljeni puzati natrag do svojih ćelija, nesposobni za hodanje. U Fukuoki zatočenici su bili prisiljeni raditi u rudnicima ugljena. Smjene su započinjale prije zore i trajale do duboko u noć. Ventilacija u tunelima bila je oskudna, a nesreće česte. Ozljede se nisu liječile, zarobljenici koji bi kolabirali bili su odvučeni u kut barake gdje bi bez medicinske pomoći čekali svoj kraj. Zimi su temperature padale ispod nule, a uniforme su jedva pružale zaštitu. Crijevne bolesti bile su uobičajene. Dizenterija, skorbut i beriberi širili su se brzo po pretrpanim spavaonicama. Opskrba vodom bila je neredovita, a ponekad i zagađena. Neki zatočenici korišteni su kao subjekti za medicinska ispitivanja. Uzimana im je krv, davane injekcije bez objašnjenja, a njihove reakcije bilježene su danima. Najteže oboljeli nisu dobivali liječenje, a njihova tijela čuvana su dok tlo ne bi dopustilo kopanje grobnica. Više svjedočanstava slaže se da su čuvari smatrali zarobljenike nedostojnima poštovanja jer su se predali. U tadašnjoj japanskoj vojnoj kulturi čin kapitulacije smatran je većom sramotom od smrti. Taj se stav odražavao u svakodnevnom postupanju. Svaki zahtjev tumačen je kao drskost, a najmanji nedostatak discipline strogo se kažnjavao. Sustav žalbi nije postojao. Zarobljenici nisu znali hoće li biti oslobođeni, premješteni ili pogubljeni. Živjeli su u neizvjesnosti, podvrgnuti rutini koja je kombinirala ekstremni fizički rad s nepredvidivim kaznama. Ponekad je dolazak novog zapovjednika značio ponovno uvođenje nasilja s većim intenzitetom pod izlikom uspostavljanja reda. U nekim logorima pogubljenja su bila selektivna. Zarobljenici s ozbiljnim simptomima ili oni koji su smatrani nesposobnima za rad nestajali su bez objašnjenja. Drugi su bili prisiljeni prisustvovati kolektivnim kaznama. Više je preživjelih izvijestilo da su ih postrojavali uz suzarobljenike koji su bili premlačeni do nesvijesti s jedinim ciljem da se posije strah. Nakon japanske predaje, uvjeti u tim logorima otkriveni su zahvaljujući svjedočanstvima prikupljenima od spasilačkih misija. Mnogi preživjeli izgubili su život ubrzo nakon oslobođenja zbog uznapredovalih infekcija, ekstremne pothranjenosti ili neliječenih unutarnjih posljedica. Stanje nekih centara bilo je toliko loše da su ih spasioci opisali kao neprikladne čak i za životinje. Unatoč razmjerima onoga što se dogodilo, samo je dio odgovornih suočen s optužbama na poslijeratnim suđenjima. Nedostatak pisanih zapisa, uništenje dokumenata i politika prikrivanja otežavali su pojedinačnu identifikaciju onih koji su provodili ili odobravali te zločine. Na kraju rata nekoliko zapovjednika japanske vojske bilo je ispitano ili procesuirano od strane savezničkih vlasti. Međutim, mnoga djela počinjena na okupiranim teritorijima nisu bila predmet detaljnog suđenja.
Politički uvjeti poslijeratnog razdoblja ograničili su sposobnost da se utvrdi individualna ili institucionalna odgovornost u većem opsegu. U raznim zemljama ono što se dogodilo ostalo je godinama izvan javne rasprave, unatoč dostupnim zapisima. Način na koji je provodena vojna kontrola, ponavljajuća priroda određenih praksi i odsutnost operativnih ograničenja odražavaju obrasce koji su nadilazili izolirane odluke. Strukture koje su korištene, metode koje su primjenjivane i učestalost njihove uporabe ukazuju na postojanje funkcionalnog sustava na okupiranim područjima. Kroz sačuvana svjedočanstva i analizu konkretnih operacija moguće je shvatiti kako se vojna kampanja pretvorila u prostor trajnog nasilja, bez učinkovitih mehanizama zaustavljanja ili unutarnjeg nadzora. Ono što se dogodilo nije bilo slučajno ni improvizirano, odgovaralo je logici izgrađenoj iznutra.